Na Wilsonovom šetalištu u Sarajevu 5. listopada upriličena je utrka za mir u sklopu projekta Koračajmo zajedno, kojeg već nekoliko godina realizira Nadbiskupijski centar za pastoral mladih Ivan Pavao II. Cilj današnjeg događaja jeste povezati učesnike naših programa i široj javnosti predstaviti naš projekat Koračajmo zajedno. Utrka pod nazivom Frka za mir imala je za cilj poslati poruku mira povodom Svjetskog dana mira koji se obilježava u rujnu mjesecu. Mnogo je aktivnosti koje smo organizovali sa mladima u posljednjih 6 godina, a evo odlučili smo se ove godine organizovati jednu trku gdje ćemo poslati javnosti jednu lijepu poruku zajedništva i reći da je jednostavno dovoljno samo da sarađujemo, da se poštujemo i da možemo živjeti zajedno ovdje u našoj državi Bosni i Hercegovini. Utrkom od 3 kilometra poslana je poruka važnosti međusobnog dijaloga, mira i pomirenja. Jednim ovakvim događajem mi smo željeli pokazati i cjelokupnom bosansko-hercegovačkom društvu da mladi u Bosni i Hercegovini zaista mogu zajedno surađivati i trčati zajedno, tako da evo nekako smo htjeli poslati i tu poruku da su mladi ovdje za suživot i da žele zajedno zapravo raditi za dobrobit ove zemlje. Sudjelovalo je 60-ak trkača iz Sarajeva, istočnog Sarajeva, Travnika, Kiseljaka, Viteza, Vogošće i drugih BiH gradova, te nekoliko mladih iz Italije i Njemačke.